Da, uistinu veliki dan, dan državnosti, svaka država to obilježava kao jedan od najvećih dana tijekom kalendarske godine. Mnogi su ljudi živote položili za slobodnu, samostalnu vlast. Kakva će ona biti? Ona je trebala biti onakva kako je mi uredili. Kakva će biti za nas, našu djecu i djecu naše djece, kako to lijepo reče dr. Tuđman na današnji dan? Biti će onakva kakvu mi uredimo. Ali morala bi biti onakva kakvu su sanjali i dosanjali hrvatski branitelji. Njih gotovo 16.000 je položilo živote za ono što danas imamo. I uistinu bi bilo lijepo, kulturno i civilizirano da je uredimo po njihovim idealima i po njihovim željama. No, to ovisi o nama. Ako u sjećanjima imamo upravo te žrtve, onda će ona i biti po tim idealima, a sa lijepa, dobra i gospodarski prosperitetna upravo onako kako želu i kako su željeli branitelji, ali i kako u budućnosti žele naša djeca. Branitelja prije 32 godine uspostavilo se demokratski Republika Hrvatska kao samostalna država na kojoj smo iznimno zahvalni u prvom redu svima koji su tome sudjelovali, a posebno našim braniteljima. Te vrijednosti koje su oni postavljali kao temelj demokratskog sustava, mi danas moramo živjeti i naša budućnost mora isto to očuvati. Stoga svako dobro svima želim i još jednom čestitam.